Pozdrav, sirodoši u tutorial. Evo, reći ćemo sad jednoga, kako bi rekao, nazvat ćemo ovaj tutorial. Kako aktivirati disk, hard disk ili općenito bilo koju vrstu diska koji ste možda kupili, ugradili vaše računalo, znači vi osobno, i želite naprijed iskoristiti taj novi prostor koji imate na tom novom hard disku. I ne znate kako to, znači, kako se kaže, pa doći do toga, do te opcije, da vi to aktivirate, taj video disk, da, kako bi rekao, imate u svom sustavu prikazan. Evo, na primjer, ja sam sad ovoga sa sebi aktivirao ovaj lokalni disk E, koji je 2 terabajta, dobro, ovdje piše malo manje, ali nema eze, tako to mora biti, i ovoga, sam trenutka, aha, ne, dobro, jesam ja sad tu nešto zeznio, nisam. Uglavnom, ako želite to napraviti, jednostavno, znači na Windowsu 10, ne znam sad za 10, ali znam za 11, zato što imam 11, desni klik, sam trenutno tako čekaj, nema veze, desni klik, idete na prikaži još mogućnosti i onda idete na upravljaj, ili ti ga menadže, ako mislim menadže, tak nešto je na engleskom, uglavnom. I onda idete na upravljanje diskova, odmah, znači direkt, imate kao spremište. I sad tu imate apsolutno sve hard diskove koje imate u vašem sustavu. I sad, na primjer, taj vaš hard disk, ili šta već imate, SSD je hard disk, nije bitno, nije ovdje prikazan uopće. Znači, ovo je bitno da ovdje bude prikazan. Kako napraviti to? Pa lijepo, na primjer, imate novi disk koji će biti otprilike ovako i šaran, ako na primjer ovaj tu dio od C diska, to sad ne smijem dirati jer je to od sustava, ako što piše. Ali, na primjer, ako imate neki disk koji ste obacili, desni klik na taj disk i onda formatiraj. Evo sad ću to napraviti da vidite kako to ide. Znači mora biti to izvedi brzo formatiranje, jer ako to nije čekirano, to će isto formatirati, ali dosta sporije. Ovdje promijenite normalno ime vašeg diska, meni je pisao skladište, ja sam promijenio lokalni disk. Ovo ništa se ne dira, znači kako je, tako je, stisnete u redu. I sad tu piše kao izbrisat se svi podaci, ono ovo. To je u redu, svakako ako ste kupili baš novi hard disk, SSD, šta već, svakako nemate ništa na njemu i to je jedini način kako osposobiti taj vaš novi prostor. Eto. I sad vidite, ovdje piše oblikovanje i sad na piše da zdravo. E sad, da budete 100% sigurni da li se to dogodilo da imate novi disk aktiviran na sustavu, jednostavno odete u ovaj PC ili kako već se to zove, znači ova ikona tu, i imat ćete, znači, prikazan taj vaš novi hard disk ili šta već. Eto, ako sam vam pomogao, ostavite like, pretplatite se za još i vidimo se u nekom drugom tutorialu. Ćao, čao!